svetište Majke Božje od Krunice u Manaoagu, najveće svetište Majke Božje na Filipinima. Nastanak ovog svetišta vezan je za događaj koji se dogodio 1610. godine. Nepoznati mladić koji se vraćao sa Rižinog polja čuo je tajanstveni ženski glas. Okrenuo se oko sebe i vidi oblaku na krošnji drveta, lijepu gospođu. U desnoj ruci je držala krunicu, a u lijevoj dijete Isusa. Gospođa ga je zamolila da se na ovom mjestu napravi mala kapelica Gospi Svete Krunice. Mladić je drugima govorio u kazanju i ljudi su povjerovali. Na mjestu gdje se ukazala Presveta Djevica podignuta je drvena kapelica. Ljudi su počeli dolaziti na to mjesto ukazanja jer su čuda i ozdravljenja tijela i duše bivala nebrojena. Već sljedeće godine misionar dominikanac donio iz Meksika Acapulca kip Majke Božje od slonove kosti. Prva drvena kapelica pokrivena strskom postala je mjesto molitve Svete Krunice i mjesto čašćenja Presvete Djevice na Filipinima. Veliko čudo prestanka požara dogodilo se kada je slabo građenu i trskom pokrivenom kapelicu zahvatio požar koji se brzo širio. Svećenik u bojazni za kipom Majke Božje odlučno uskoči u goruću kapelicu. Spašavajući kip primijeti da se ne može vratiti, te zagrli kip i potrči u dio kapelice iza oltara gdje još nije gorjelo i poviče: "Zajedno ćemo izgorjeti." Vatra se u tom trenutku čudesno ugasi. Ljudi tada priskoče da vide što je sa svećenikom, no njega nađoše zdravog i sretnog u zagrljaju kipa. Svećenik je uzeo kip s namjerom da ga odmah vrati na oltar, ali za čudo nije imao snagu da ga ponese.
Zato zamoli ljude da mu pomognu. 4 snažna mladića nisu mogla podići kip, te svi još više ostadoše iznenađeni. Svećenik sa svim prisutnima padne na koljena i zahvali se presvetoj djevici za život i čudo. Nakon molitve kip je bio tako lagan da ga je svećenik jednom rukom podigao i stavio na pola izgorjeli oltar. Čudo vraćanja u život. Jedno je od većih čuda, a dogodilo se kada je majka donijela tijelo svog mrtvog djeteta u crkvu i položila ga pred kip Majke Božje. Presveta je djevica dijete vratila u život. Čudo sa skakavcima. Rižina polja su napali skakavci kojih je bilo na milione da se nije moglo hodati. Sunce se zamračilo od silnog roja skakavaca. Svećenik žurno uzme kip i brže bolje donese ga na Rižina polja. Odjednom skakavci počnu proždirati jedan drugoga i za kratko vrijeme posve nestanu. Suša i izmoljena kiša. U ljeto 1706. Velika je suša pogodila Manaoagu. Mjesecima nije pala ni kap kiše. Sva zemlja se raspucala i sve se sasušilo. There was no rain. All the fields were dry. People come to the Blessed Mother and then the Blessed Mother would be taken around the town for procession to ask her intercession so that the fields will be filled with water again, with the rainwater again. And so, you see, our fox said, you see, that before the procession enters the back to the church, ayan, umuulan na raw. U toku stoljeća kapelica je postala premala za silne hodočasnike, te se gradila crkva koja je ponovno doživljavala nezgode, požare, potres i nekoliko ratova. Čudo sa crkvom se dogodilo kada je 1940. godine japanska avijacija bacila više bombi na svetište. 3 su bombe pale pred crkvu te eksplozijom oštetile pročelje, ali bomba koja je pala na svetište nije eksplodirala. Crkva Naše Gospe od Manaoaga bila je pod upravom Dominikanaca tijekom 1605. godine. 1733. je donirana Dominikanskoj korporaciji, ali je bila uništena u potresu u 1882. Prva crkva je bila sagrađena od drveta,
a izgorjela je 1898. Rekonstrukcija sadašnje crkve počela je 1901. s povratkom Dominikanaca. Slika naše Gospe od Manaoaga bila je očuvana u Dagupanu tijekom revolucije, te je ponovno vraćena u samostan gdje je okrunjena 21. travnja 1926. godine u prisutnosti nekoliko tisuća ljudi. Čašćenje Majke Božje pratili su nebrojni događaji i čuda koja su oslikana na freskama unutar crkve. Izgled crkve iznutra. Iza crkve nalazi se župni ured, muzej Gospe od Ružarija, galerija, hodočasnički centar i vrt Gospe od Ružarija, u kojemu se nalaze kipovi likova i događaja iz Evanđelja. We'll be right back.